Ne nasilje se odnosi, znači, na ponašanje prema svima drugima. Međutim, ponašanje prema svima drugima kreće od nas samih. Pa samim time, ahimsa će se odnositi i na ponašanje i razmišljanje nas samih prema samima sebi. Jer jako je teško, pogotovo kad si nasilan prema samome sebi, ponekad je teško to uočiti. Recimo, evo ti primjer. Previše radiš. Je li to nasilje prema samome sebi? Je. Ili došao si na 4 sata joge svaki dan. Isto, mislim, tu mači je. To je malo nasilno. Osim ako imaš neki cilj koji je okej, neki tvoj. Ali dakle, mi konstantno imamo nasilje prema samima sebi kojeg nismo uopće svjesni. I ono što ja svaki put me to potpuno onako skrene mi misli, onda shvatim da ja to sama sebi isto radim. A to je, znači, ta ljubav prema samome sebi je dosta onako, nije baš shvaćena, jel tako? Jer kao, ti bi samog sebe trebao bezuvjetno voljeti, jel tako? I ti se rodiš kao malo dijete i sjećaš se tog trenutka kad si mali i trčiš naokolo i svijet je divan i ti voliš i svoje roditelje i sve voliš i samog sebe apsolutno voliš, jel tako? Međutim, negdje po putu izgubimo tu ljubav prema samima sebi, baš zbog toga što se događaju razno razna djela i riječi i misli, a misli pogotovo, koje nas onda dovedu u neko stanje koje nam je kao normalno, jel te, i onda se nađeš u to da radiš 24 sata dnevno, 7 dana tjedno, da si na službenim putevima, da si nesretan doma, ali to je kao sve normalno, ja sebe puno volim. Stvarno. Je li to stvarno tako?